prvo želim da iskoristim priliku da čestitam dan fakulteta sa željom da fakultet bude svake godine sve uspješniji i uspješniji i da imidž fakulteta i Crne Gore kroz fakultet bude sve bolji i bolji. Meni lično ovo priznanje znači puno. Znači mi puno zato što sam ga dobio u svojoj zemlji, znači mi puno zato što sam ga dobio od renomirane ustanove kao što je ovaj fakultet, od žirija koji je tako respektabilan i od činjenice da su moji prethodnici također ljudi čiji su sportski rezultati, uspjesi i sve ostalo za zaista jedno visoko poštovanje. Tako da zaista izražavam zadovoljstvo i činjenicu da sam vrlo ponosan na ovu današnju diplomu koju sam dobio i baš se osjećam posebno i specifično lijepo. Svakako da će se karijera nastaviti, u ovom času ne mogu ništa sa sigurnošću reći jer zaista ne znam. Ono što je više nego sigurno, tu taj svoj rad u JT-u iz Hirošime sam završio. Po mojoj procjeni uspješno, nadam se i po procjeni objektivne japanske odbojkaške publike. A njima svakako želim da ponove rezultate koje smo napravili, generacija igrača i staff i ja za ovih 6 godina koje smo imali. I znate kako, sljedeće godine je olimpijada u Japanu i to je ovako sve jedan dodatni motiv za sve da nastave da rade i da nastave da se dokazuju. Mislim da su na dobrom putu, sada su na ovom prvom kolu Svjetske lige koje je igrano u Novom Sadu, uspjeli da pobjede Srbiju, da su igrali vrlo ravnopravno i sa Francuzima i sa Rusima. Govori o tome da je kvalitet ovog sporta, kao u ostalom i drugih sportova u Japanu, vrlo, na vrlo visokom nivou.